Oralna vakcinacija lisica višegodišnji je program iskorjenjivanja bjesnoće sufinanciran sredstvima Europske unije. Provedba je započela u proljeće 2011. godine, a cilj je iskorijeniti bjesnoću u populaciji divljih i domaćih životinja. Akcija se provodi 2 puta godišnje u proljeće te na jesen, a godišnje se postavi oko 3 milijuna mamaka. Oralna vakcinacija lisice je jedna od najučinkovitijih mjera suzbijanja i prevencije bjesnoće. Provodi se od 2011. godine i provodit će se još najmanje do 2018. godine. Prvi dan i početak same vakcinacije upravo danas, zato što zbog loših vremenskih prilika nije mogla akcija početi 1.11. i trajanje je predviđeno negdje do konca prosinca mjeseca. Akcija oralne vakcinacije uključuje u stvari postavljanje mamaka koji su namijenjeni lisicama. Mamci se postavljaju bacanjem iz zrakoplova. Na 1 km2 se baca 25 mamaka, tako da između 2 maka bude 80 metara. Lisice, znači napravljeni su od ribljeg brašna, imaju intenzivan miris, tako da ga lisica pronađe, zagrize i u tom momentu kad ga zagrize dolazi u kontakt sa vakcinom i stekne imunitet na bjesnoću. Oralna vakcinacija lisica je mjera koja je potpuno bezopasna i neškodljiva za životinje i za ljude i u slučaju da neko dođe u kontakt sa tom vakcinom, dakle ništa strašno se neće dogoditi, nema opasnosti za ljude, za životinje, za kućne ljubimce. Metoda oralne vakcinacije lisica protiv bjesnoće razvijena je prije 25 godina u Švicarskoj. Na primjerima zemalja zapadne Europe dokazano je da je ova metoda jedini učinkoviti način iskorjenjivanja bjesnoće kod lisica i drugih divljih životinja. Zadnjih godina u Hrvatskoj se bilježi pad pozitivnih slučajeva. 2012. godine bila su 123 pozitivna slučaja bjesnoće, 2013. 37, a zadnji slučaj zabilježen je 2014. godine. Zadnji slučaj u Hrvatskoj je evidentiran u ožujku 2014. godine, zadnji pozitivan slučaj bjesnoće i nakon toga mi bjesnoće više nemamo, što je jako zadovoljavajuće i pokazuje u stvari da ta mjera i taj program imaju itekako dobre rezultate. Druga mjera suzbijanja bjesnoće je zakonska obaveza cijepljenja pasa. Vlasnici su zakonom obvezani svog psa protiv bjesnoće cijepiti jednom godišnje. Znači, akcija cijepljenja pasa prijašnjih godina je bila početkom svake godine. Novim naredbama ministarstva to se pretvorilo od datuma cijepljenja do godine dana datuma cijepljenja. Znači, nakon godine dana svaki vlasnik pasa ili psa je u obavezi cijepiti psa protiv bjesnoće koji se starta sa 3 mjeseca starosti. Prema tome, svaki pas koji navrši 3 mjeseca starosti mora se cijepiti protiv bjesnoće, jer je to jedna od mjera, naređenih mjera od ministarstva, da se spriječi eventualno moguća bjesnoća. Znamo da bjesnoća kod nas već godinama nije aktualna, ali opet to je zoonoza, teška zoonoza i kad neko oboli, nemamo više spasa. Prema tome, grda bolest. Zato moramo uistinu napraviti barijere oko sebe, znači cijepljenjem prije svega silvatičnih životinja, jer je to silvatična bjesnoća, vrsta bjesnoće koje prenose lisice. Znači država je ipak uspjela kroz te oralne vakcinacije lisica spriječiti širenje bjesnoća. A ujedno mi sa cijepljenjem pasa, mačaka i eventualno ostalih retenaca smo u obavezi da cijepimo i da zaštitimo i sebe i životinje od te opake bolesti. Vlasnici mačaka nisu zakonom obvezani na cijepljenje, međutim ako mačka boravi u prirodi, preporuča se. Mačke nije obavezno cijepiti protiv bjesnoće, međutim seoske mačke koje su lutalice koje hvataju svoj plijen po šumama, one jako lako dođu u kontakt sa nekakvom slinom, sa eventualno bolesnom životinjom ili ostacima bolesne životinje, tako da je preporučljivo takve lutalice cijepiti, a to je isto jedna od mjera da zaštitimo sebe i svoje životinje.